U okviru ciklusa učite nemački na radiju Deutsche Welle, Lern Deutsch bei der Deutschen Welle, slušate Deutsch warum nicht, nemački zašto da ne, radio kurs Herada Mezea. Liebe hörerinnen und hörer, Dobar dan, dragi slušalci i slušateljke. Danas ćete iz naše prve serije čuti osamnaestu lekciju pod naslovom Nema stvari, nema prtljaga. Kein Zahen, kein Gepäck. Sjećate li se prošle emisije? Jedna žena je na buvljoj pijaci pronašla bluzu koja joj izgleda odlično. Ich finde die Prijateljica ove žene joj je predložila da pre kupovine proba bluzu. Obratite pažnju na ličnu zamjenicu ona, sie. Ona zamjenjuje imenice ženskog roda u jednini u ovom slučaju imenicu bluza. Ova gospođa je uspjela da snizi cenu bluze tako da je kupila za 10 maraka. Glagol uzeti spada u glagole kojima u nemačkom jeziku uvek treba dopuna u vidu direktnog objekta. Toliko o gramatici od prošli put. Vratimo se sada, dragi slušaoci i slušateljke, našoj priči. Andreasov slobodni vikend je prošao. On je još kod kuće, upravo je žurno doručkovao i namerava da krene na posao u Hotel europa. Eks time nije baš oduševljena. Vaš zadatak je da na osnovu intonacije njihovih rečenica pogodite kako su raspoloženi. Eks, ich fahre jetzt. Kommst du? Ich habe keine Lust. Okay, du hast keine Lust und ich habe keine Zeit. Dann bleib zu Hause. <köhnt> Tschüss. Andreas, bitte warte doch. Ich komme ja. Sigurno ste primetili Andreas bezvoljan a eks Andreas nije želeo dalje da se raspravlja, već je jednostavno saopštio X da ona treba da ostane kod kuće. Sada ću vam bliže objasniti njihov razgovor. Razgovor je počeo time što je Andreas rekao da polazi na posao. X, ja sada idem. E X Ich fahre jetzt. Pošto Eks nije reagovala, dodao je ideš li i ti? Komst du? Andreas je već primetio da se njoj ne ide i to mu je i rekla. Ne ide mi se. Ich habe keine Lust. Tada je Andreas postao već nestrpljiv. Ok, tebi se ne ide, a ja nemam vremena. Ok, du hast keine Lust und ich habe keine Zeit. I da više ne bi gubio vreme, Andreas je rekao, onda ostani kod kuće. Dann bleib zu Hause. Naravno znao je Andreas da se njoj ni ne ostaje. Naravno odgovorila je Andreas sačekaj me molim te. Andreas, bitte warte doch. A dodala je i evo idem. Ich komme ja. Tako su zajedno krenuli u hotel. Tamo ih je dočekala uznemirena Hana. Vaš zadatak je da slušajući sljedeći dijalog pokušate da zaključite zašto je Hana uznemirena. Andreas, komm schnell! Was gibt's? Herr Meier ist weg. Was? Er hat nicht kom šnel. vam izgleda da je Hana uzrujana zato što je otišao gospodin Majer. Hana je najpre Andreasu doviknula, Andreas se brzo dođi. Andreas, kom šnel! Andreas je pomislio baš lep početak nedelje, ali upitao je Hanu šta je. Was gibt's? Tada mu je Hana saopštila da je gospodin Majer otišao. Herr Majer ist weg. I tek onda je rekla pravi razlog svoje uznemirenosti. Nije platio. Er hat nicht bezahlt. I pre nego što je Andreas stigao bilo šta da joj odgovori, ona je već požurila na prvi sprat u Majerovu sobu. U sobi nema nikoga, ali jedan predmet je još tu. hier, das zimmer ist leer. keine sachen mehr, kein gepäck. das bad ist auch leer. kein rasierapparat, keine zahnbürste. der ist weg. das glaube ich nicht. hey, schau mal. die flöte ist noch da. und jetzt? hast du eine idee? kommt zeit, kommt rat. Weiß die Chefin das schon? Nein. Komm, wir fragen die Chefin. Tako je. Jedino što je ostalo za gospodinom Majerom je njegova flauta. Sada ćemo se detaljnije pozabaviti ovom scenom. Kao dokaz da je Majer otišao, Hana pokazuje praznu sobu. Evo kaže, soba je prazna. Hier, das Zimmer ist leer. Hana je zatim još preciznije dodala nema stvari, nema prtljaga. Keine Sachen mehr, kein Gepäck. Andreas je sam pogledao u kupatilo. I ono je prazno. Nema ni aparata za brijanje, ni četkice za zube. Kein Rasierapparat, keine Zahnbürste. To je samo potvrdilo Haninu pretpostavku da je Majer otišao. Otišao je. Der ist weg. Andreas u to ne veruje. Das glaub ich nicht. I tada triumfalno, kao da je našao dokaz za svoje reči, otkriva Majerovu flautu. Hej, šau mal! Die flöte ist noch da! I, ko je sad u pravu? Hana ili Andreas? Hana je pomalo nesigurno zapitala, i šta sad, imaš li neku ideju? Und jetzt? Hast du eine ideju? I pre nego što je Andreas stigao da odgovori, Eks je našla za shodno da da jedan savet i to u vidu poznate poslovice. Ko ne žuri, kaže ta poslovica, pronaći će rešenje problema. Vreme je najbolji savetnik. Kom kom trat. Andreas je na Hanino pitanje brže bolje odgovorio sa ne i odmah upitao, zna li upravnica za ovo? Weiss die šefin das schon? Pošto je dobio odrečan odgovor, Andreas je predložio da pitaju upravnicu. Kom, ve fragen di Tim predlogom se razgovor i završio. Sada bih, dragi slušaoci i slušateljke, želela da vam skrenem pažnju na tri izraza iz tog razgovora, koje su u vezi sa glagolom imati, haben. Prvi izraz bi glasio imati ideju. Eine ideje haben. Imaš li ideju? Hast du eine ideje? Drugi izraz bi bio imati vremena, Zeit haben. Kao što vidite, on je suprotan izrazu nemati vremena, nemam vremena. Ich habe keine Zeit. Ako vam se nešto radi, to jest ako ste voljni da učinite nešto, upotrebit ćete izraz lust haben, a suprotnost glasi keine lust haben. Ich habe keine lust. Još nešto. U nemačkom jeziku mogu da se negiraju imenice. U srpskom jeziku negira se uglavnom glagol jesam, pa se kaže ovo nije aparat za brijanje. Drugčije je u nemačkom gde se negacija odnosi na samu imenicu, dok glagol biti sein ostaje isti kao i u potvrdnim rečenicama. se negiramo rečima kain i kajne. One se ponašaju kao i neodređeni član ein i ajne. Kajn se nalazi ispred imenica muškog roda u nominativu. Der razija aparat. Ein razija aparat. Kain razija aparat. Kain se nalazi ispred imenica srednjeg roda. Das gepek kein Gepäck. Ispred imenica ženskog roda se nalazi negacija keine. Die Zahnbürste. Eine Zahnbürste. Keine Zahnbürste. Keine se nalazi i ispred imenica u množini. Die Sachen. Keine Sachen. saslušajte sada još jednom oba dijaloga smestite se udobno i upijajte svaku izgovorenu riječ jetzt Kommst du? Ich habe keine Lust. Okay, du hast keine Lust, und ich habe keine Zeit. Dann bleib zu Hause. Tschüss. Andreas, bitte warte doch. Ich komme ja. Andreas stigao u. Hotel, Uznemirena Gospodin Majer je očigledno napustio hotel ne plativši račun. Andreas, kom schnell! Was gibt's? Herr Majer ist weg. Was? Er hat nicht Hana pokazuje Andreasu praznu Majerovu sobu. Tu je još samo flauta. Andreas i Hana odlučuju da se obrate upravnici hotela. Hier, Das Zimmer ist leer. Keine Sachen mehr, kein Gepäck. Das Bad ist auch leer. Kein Rasierapparat, keine Zahnbürste. Der ist weg. Das glaube ich nicht. Hey, schau mal. Die Flöte ist noch da. Und jetzt hast du eine Idee. Kommt Zeit, kommt Rat. Weiß die Chefin das schon? Nein. Komm, wir fragen die Chefin. Doviđenja do sljedećeg puta. Bis zum nächsten Mal. Slušali ste radio kurs Deutsch warum nicht u produkciji Radija Deutsche Welle u saradnji sa Geteovim institutom u Minhenu.